da ne bi citirao ni Andrića, ni Njegoša, Njegoš je davno bio, jeli, ali Andrić je umro 1975. Državni pisac, Nobelova nagrada, tako dalje. I da ne bi citirao nešto iz njegove književnosti, jer se može prigovoriti pogotovo književni kritičari, znate, on je književnik, to što on piše ne mora biti tačno. Ja sam to pobjegao od toga i evo jedna rečenica koja nema veze sa književnosti. Objavljeno je to 2006. Jel, gdje on jednom svom prijatelju, Dubrovčaninu, Niki Serdi Miroševiću, koji je bio konzul Kraljevine Jugoslavije u Kairu, znači negdje pred rat, drugi svjetski, evo šta piše Ivo Andrić, doslovno, citat: naročito me veseli tvoja lijepa zbirka pjesama u kojoj ima jedna posvećena meni. Mene također, podvlačim sad, naglašavam, ova sredina smrada loja, lenosti i pokvarenosti poklonika arapskog varalice guši, pa sam više u Beogradu nego u Bosni. Vidite koliko mržnje čovjeka koji je rođen u Bosni. Znači, ovo nije iz književnosti Ive Andrića i to niko nije nikad spominjao do negdje iza ovog rata i agresije. O tome se šutilo. Da ne govorim o njegove knjizi, Razvoj duhovnog života i tako dalje.